Sarajevo, Ideja se zove Otvoreno oko, zato što je ovdje oko predstavljeno kao jezero, oko u brdu, ali također kao oko jezera, jer je ideja bila nadovezati se na postojeći vodotok sa one strane jezera i napraviti instalaciju koja je kombinacija landscape-a i dizajna arhitekture u samom terenu i popuniti prostor sadržaja.